I pozdrav drugari, dobrodošli u drugi moj klip na ovom kanalu. I u današnjoj epizodi ću vam pokazati jedan tutorial, a to je kako možete da uredite vaš početnu stranicu kanala. Ja to nisam uradio, ali sam se pripremio da vam danas pokažem. Ovako, sigurno ste vidjeli kod nekih youtubera da tu imaju kao onaj njihov video, na primjer za majice ili to tako, koji svaki put kad uđete on se pusti sam. Ovdje šta je ko objavio i ovdje je njegov najpopularniji video. To ćete raditi tako što idete ovdje, klik tu, idete izmeni navigaciju kroz kanal. Ići će ovo, idite ovdje, prikaži automatski, ići ćete sačuvaj. Kad kliknete to, preporučujemo to i ovdje ćemo samo dodati neki odjeljak, a to je prvo ćemo pokazati otpremljeno, to vam je najbolje, gotovo. Ići ćete ovdje vjerojatno najpopularniji, to je najbolji, to svi youtuberi imaju, popularno otpremljeni video. Ćete gotovo. Možete staviti da li hoćete, ali ja nemam popularni video, tako da ajde ući ću jedan put ovaj video da bi imao popularni, barem jedan prikaz. Ok, i mislim da sad već imamo prikaz. Nemam prikaza još. Ok, to ćete vi sigurno mesiti i to kod vas će sigurno preti. Tako da ljudi, nadam se da sam vam pomogao. Imat ćemo još neke ovakve videe. I da, isto što sam hteo da napomenem, to je da možete i ovdje sliku, mogu vam sad pokazati to vjerojatno znate, eto ima dodaj sliku. Hvala što ste pogledali ovaj video, mi se vidimo u budućnosti. Ćao!